Cilj prezentacije je upoznati potrošače o misiji Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, načinu rada i doprinosu sigurnosti građana koji konzumiraju lijekove. Ovom prilikom istaknuto je da kvalitet lijekova na bosansko-hercegovačkom tržištu nije upitan. On je u skladu sa pravilima koja važe i za lijekove na drugim tržištima. Problem je što tržište lijekova u našoj zemlji još uvijek nije regulisano. Međutim, naredne godine bi ovaj problem trebao biti riješen, rečeno je. Zemlje u okruženju već nekoliko godina implementiraju svoje pravilnike o načinu formiranja i kontrole cijena, tako da možemo reći da se dugi niz godina to tržište reguliše. Kod nas, nažalost, nije do sada bilo tako, ali stupanjem na snagu ovog pravilnika i njegovom objavom u službenom glasniku praktično počinjemo sa implementacijom i kontrolisanjem cijena lijekova u Bosni i Hercegovini. U udruženje Klub potrošača Tuzla stizao je veliki broj prijava potrošača na cijene lijekova. Lijekovi su znatno skuplji na ovom području nego u susjednim zemljama, na primjer u Srbiji. Nažalost, to je činjenica, puno lijekova uđe i na kao kroz preko sivog tržišta, crnog tržišta, prodaju se lijekovi i na pijaci, lijekovi se promovišu i reklamiraju na neprimjeren način. Tako da imamo žalbi, ne baš toliko na kvalitet. Ovo je šesta radionica ovakve vrste od početka septembra u organizaciji udruženja Klub potrošača Tuzla. U narednom periodu bit će održane radionice i u Lukavcu, Živinicama i Srebreniku.